Što se tiče infrastrukture, mi smo puno ulagali u ovih 27 godina postanka općine Hrvace. Možete vjerovati da samo Hrvaca, ali 90% imali riješeno vodoskrbu. Ovo ostalo naselje niti jedno nije bilo riješeno sa vodoskrbom. Crkve su bile zapaljene, ceste su bile u nikakvom stanju, znači nisu bile asfaltirane, rasvjete gotovo da nije bilo niti jednog rasvjetnog tijela, škole devastirane, zapaljene, tako da je puno tih stvari koje su bitne za infrastrukturu, za neki, ajmo reći, standard života su riješene. Mi kao općina Hrvace evo, činimo napore i pripomažemo za mlade bračne parove sad, s obzirom na sve okolnosti u ovoj godini, malo smo tu reducirali, ja se nadam da ćemo, radimo preračun za iduću godinu, da ćemo tu pripomoći, do sad smo pomagali, a inače i Ministarstvo regionalnog razvoja EU fondova daje, znači za mlade bračne parove koji imaju papire, građevinske dozvole, građevinski materijal kako bi ti ljudi na tim područjima ostali dalje živjeti. Također županija pripomaže jednim iznosom, ovisno o tome koliko koja obitelj ima bodova, do nekih 120, 30, možda čak i 150 tisuća kuna. Pored toga mi svi studentima dajemo stipendije, odnosno potpore, tako oni koji su redovito upisani, oni svi dobijaju mjesečne potpore. Za odlične učenike također smo ove godine, a i to zadnjih godina, dajemo naknadu po 1000 kuna. Za svako dijete dajemo, znači 2000 kuna, iduće svako po 1000 kuna više. Osigurali smo prijevoz za srednjoškolce, znači u iznosu 100% zajedno sa prijevoznikom, dok država daje, plaća 70% prijevoza. Tako da ima tu dosta tih, ajmo reći, elemenata. Kad sam malo, ono, da se vratio malo u povijest, pa ovako u razgovoru sa mještanima, sjetim se, u nas je bilo 4 obitelji, putovali smo, ja sam išao u Splitu u školu, nismo imali ni udžbenike, i udžbenike imamo besplatno, znači osigurala je sad država, mi smo prije osiguravali zajedno sa ne znam, županijom i državom, sad smo osigurali radne bilježnice tako da smo isplatili svim znači roditeljima koji imaju djecu u osnovnoj i srednjoj školi potpore za kupnje radnih bilježnica. Tako da ima ti dosta pripomoći potpora koje na određen način pomognu obiteljima kako bi lakše pritrpili sve te troškove koje imaju za svoju djecu i za školu. Ja vjerujem evo, da mi sa našim naporima koje činimo omogućavamo evo, tim ljudima da bude ugodnije živjeti na području naše općine Hrvace. A čemu ovisi proračun? Pa naš je proračun vezan uglavnom na, ajmo reći, imamo naknadu za korištenje prostora elektrana gdje ta raspon može, ovisno o tome kakve su hidrološke prilike, ako imamo, ne znam, 500 milijuna kubika vode gore na Peričkom jezeru, sigurno da onda možemo imati prihod po toj osnovi preko 3 milijuna kuna. Ukoliko nema padalina, nije puno jezero, znači da taj prihod može pasti, to mogu biti oscilacije skoro do 1,5-2 milijuna kuna, tako da je tu dosta, to su ono što se kaže, kakva situacija, ne možete planirati, ne znam, rashode 3 milijuna, prihode 3 milijuna, pa da bude vam prihod po toj osnovi 1,2 milijuna, onda ste sigurno par milijuna kuna u minusu. Nadalje, evo, zahvala predsjedniku, premijeru vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, ministru Mariću, koji su omogućili kroz decentralizaciju, da mi imamo od poreza dohotka i prireza gotovo 6 milijuna kuna. Za usporedbu, prije smo imali nešto više, sad malo sa zbog ovog COVID-a. Za usporedbu prije ovih mjera ne puna 3 milijuna kuna imali smo po to osnovi. Tako da za malu općinu, malu sredinu nama puno ta sredstva znači to je gotovo 300% veći iznos prihoda u odnosu na prijašnje stanje koje smo imali sa prethodnom vladom.